Do Ramazana nije ostalo mnogo. Skoro da je tu. Prije nego li nastupi Mubarek mjesec Ramazan, vrati se svojoj duši. Obračunavaj se sa svojom dušom. Preispitaj se. Mjesec Ramazan je mjesec milosti. Jesi li potreban Allahove milosti? Mjesec Ramazan je mjesec oprosta od grijeha. Treba li ti takav oprost? Mjesec Ramazan je mjesec čuo si otvaranja svih dženeckih vrata i zatvaranja svih džehennemskih vrata. Zar ne želiš da uđeš u džennet i budeš udaljen od džehennema? Preispitaj se, kakav je bio tvoj dosadašnji život? Koliko imaš i kakvih dobrih dijela? Koliko imaš i kakvih loših dijela?